Dakle, ovdje smo kako bi osnažili organizaciju na terenu, dali joj novi zamah uoči događaja koji su pred nama, a zapravo sa jednim jedinim osnovnim temeljnim ciljem, to je kako bi vratili hrvatskom narodu i hrvatskim građanima vjeru u politiku, kako bi vratili nadu i vjeru da Hrvatska može bolje, da Hrvatska zaslužuje bolje, a to vjerujem da kako vrijeme prolazi, da će sve više ljudi biti sigurno da može jedino domovinski pokret. Situacija, koliko god mediji nastojali ispeglati tu situaciju, režimski mediji, ona nažalost govori nešto sasvim suprotno. Od ovoga naglog rasta cijena i inflacije, od redovnog, nažalost, zatvaranja tvornica, izostanka bilo kakve gospodarske politike, ekonomskih politika u tom smislu, ali u konačnici ono što je najtragičnije, najporaznije, da to će biti rezultati popisa stanovništva. Za period 2011-2021, dakle za period htjeli ili ne htjeli, kada su državom upravljali i današnji predsjednik države i današnji premijer, dakle jedini odgovorni za takvu situaciju, od toga ne možemo pobjeći. Naravno, u medijima o tome nećemo puno slušati. Slušat ćemo kako nam je sjajno, kako super živimo, ali o stotinama tisuća Hrvata, naših sunarodnjaka, nažalost, uglavnom onih najmlađih koji su trebali biti budućnost ove zemlje, oni su, nažalost, budućnost danas nekih drugih evropskih, ali i svjetskih zemalja.